srijede naša novinarka Ira Karlović priprema rubriku Baštinarica u kojoj nam predstavlja vrijedne primjere hrvatske kulturne, materijalne i nematerijalne baštine. Tako smo kroz Baštinaricu proputovali gotovo cijelu zemlju. Da. A danas vas vodimo u Novsku, gdje je stara gimnazija, lijepa secesijska zgrada, prenamijenjena u osnovnu i srednju glazbenu školu, a između glazbene škole i pučkog učilišta niknula je interpolacija, nova zgrada knjižnice. Grad Novska organizirano školstvo baštini još iz 18. stoljeća, a knjižnicu i čitaonicu iz 19. Početkom 21. stoljeća ovi sadržaji dobili su novo, suvremeno ruho. U Novsku nas je tako dovelo saznanje o obnovi i prenamjeni secesijske zgrade stare gimnazije u osnovnu i srednju glazbenu školu, te dogradnji jedne od najsuvremenijih gradskih knjižnica i čitaonica u Hrvatskoj. Glazbena škola u Novskoj krenula prije dva desetljeća, ali glazbena poduka krenula već puno prije kao područno odjeljenje glazbene škole Daruvar. U posljednje vrijeme glazbena škola je postala kao glazbeni centar za ovo područje, znači gravitiraju učenici iz područnih tih gradova i mjesta, dolaze otprilike iz Gradiške najčešće, sad imamo učenike iz Kutine, Garešnice, Lipovljana. U gradu Novskoj dugi niz godina prevladavao je jedan problem nedostatka prostora za bavljanje djelatnosti u kulturi, pa tako i knjižnica je imala jedan vrlo mali oskudan prostor u kojem je djelovala, nalazila se u centru grada, ali na svega 200 metara kvadratnih i u stvari to već nije bilo dostatno za bavljanje kvalitetne normalno knjižničarske djelatnosti. Tako je odlučeno da se u središtu grada, uza zgradu Pučkog otvorenog učilišta, obnovi stara gimnazija koja je potpuno izgubila identitet, te da se između njih pronađe mjesto za knjižnicu. Čim smo krenuli zadatak, odmah rekli, vraćamo nazad izvornu fasadu na staru gimnaziju koju ćemo pretvoriti u glazbenu školu. Stara fasada je vraćena na osnovu starih fotografija. To su bili jedini izvori koje smo imali. I de facto iscrtavanjem i korištenjem primjera iz tog vremena koji se tu nalaze po Novskoj, odredili smo dubine reljefa i taj oblik reljefa po fotografijama koji se onda vratio na tu izvorno, na taj oblik fasade koji smo uspjeli sačuvati. Neke su prostorije gimnazije spojene kako bi se dobile dvorane za grupnu nastavu, a druge smanjene za individualnu poduku. Ugrađeno je i dizalo te izrađene replike originalne profilirane stolarije. Ovim se prostorima od 2010. koristi gotovo 200 učenika i 19 profesora glazbene škole. Škole i Pučkog učilišta niknula je interpolacija, nova zgrada knjižnice. Ako jednu zgradu vraćamo na početak 20. stoljeća, ako imamo sa druge strane učilište koje je sredina 20. stoljeća, onda ovaj međuelement koji se uklapa među njih mora pokazati svoje vrijeme, znači početak 21. stoljeća. Odradili smo ga i izvana tako i iznutra tako. Zgrada je obložena inox mrežom i koncipirana industrijski od predgotovljenih elemenata, što je omogućilo brzu i racionalnu gradnju. Kvadratični volumen organizira prostor oko centra, koji je zenitalno osvjetljen i djelatnicima omogućava potpun pregled sviju dijelova knjižnice. Grubost betonskih zidova i otvorenih podgleda ublažuju drveni kubusi u kojima se nalaze pomoćni sadržaji. Knjižnica se u dvije etaže prostire na 900 četvornih metara i ima fond od 36.000 knjiga. Imamo neke nove odjele, pa tako na dječjem odjelu imamo prostor igraonice, imamo čitaonicu, odjel za odrasle, zatim poseban teen odjel, stručni odjel, multimediju, studijski odjel na kojem se nalazi referentna zbirka i zavičajna zbirka. Ovdje i mali kafić iz kojeg roditelji mogu uz kavu pratiti što njihovo dijete radi u igraonici knjižnice. Iz knjižnice izravno se ulazi u galeriju Pučkog otvorenog učilišta.
Od 2010. godine udvostručio se broj članova knjižnice, broj korisnika također, broj posuđenih knjiga. Jednostavno, knjižnica je prepoznata kao mjesto susreta u Novskoj, postala je informacijsko i kulturno i obrazovno središte grada Novske. A u nedostatku muzejske ustanove u Novskoj, knjižnica je za sada preuzela dio možda budućeg muzejskog postava. Pokuštvo stare novljanske ljekarne Svete Marije iz 1891. godine. Njezin je prvi vlasnik bio ljekarnik Aleksius Heinrich Drapčinski. On je u Novskoj djelovao od 1879. U vihoru domovinskog rata zagubljena, pa ponovno pronađena ljekarna, restaurirana je i danas je zaštićeno kulturno dobro, te se može razgledati na katu knjižnice. Grad Novska izniman je rijedak primjer manje sredine u nas, koja razumije baštinjene vrijednosti jednako kao što potiče suvremene.